Svrh ovog panela je zapravo na neki način prenijeti iskustvo i dočarati mladima što znači sutra rad u turizmu i u ugostiteljstvu. Svako od nas koji je ovdje bio prisutan ima neko svoje i profesionalno i životno iskustvo i mislim da je vrlo važno prenijeti im poruku da trebaju biti ustrajni, da trebaju jako puno učiti, stjecati nova znanja i ne samo u školi nego i kad završe, kako bi bili izvrsni u svom poslu, a isto tako prenijeti im poruku da je, s obzirom da je Hrvatska turistička zemlja, u hrvatskom turizmu svjetla budućnost. Pa izvrsnost je jedna kategorija kojoj svakako treba uvijek težiti. Ona se stječe i iskustvom i obrazovanjem, evo i u srednjoj školi i kasnije u visokoškolskim ustanovama, kroz stjecanje specijalističkih znanja, posebnih programa. Ja bih rekao zapravo cijeli život kroz jedno cjeloživotno učenje i nadogradnju onog znanja kojeg si stekao do sada s obzirom na iskustvo. Sigurno da u hrvatskom turizmu koji je danas i prepoznatljiv s jedne strane na međunarodnom tržištu, a s druge strane i zahtjevan s obzirom na izazove koji su pred nama, je jedna kategorija kojoj svi skupa trebamo težiti i raditi na tome da i omogućimo budućim radnicima u turizmu da pokažu sve svoje potencijale uz znanje, uz inovativnost, kreativnost i da u konačnici imamo jednu razinu izvrsnosti koja će dati doprinos u kvaliteti kreiranja turističkog proizvoda, odnosno doživljaja što turisti danas traže. Moje ime je Almir Maslić i ja sam voditelj projekta RCK Recept, Regionalni centar profesije u turizmu. To je projekt financiran iz Europskog socijalnog fonda. Korisnik je ugostiteljska škola Opatija kao regionalni centar kompetentnosti i projekt je vrijedan blizu 60 milijuna kuna. I u sklopu ovog projekta smo danas organizirali dva panela na temu izvrsnosti u turizmu. Naši panelisti su dali vrijedan doprinos, odnosno pokušali smo našim učenicima prenijeti što to znači biti izvrstan u turizmu i gdje možete dospjeti ukoliko tome težite. Ja dolazim iz ljudskih resursa, svakodnevno radimo sa ljudima, sa mladima, s potencijalima, imamo i naravno i zreli kadar, ljude koji su pred odlaskom u mirovinu, koji su se stvarno nesebično u doba korone priključili našem timu i prenose to znanje. Ljudi su još uvijek zainteresirani, znati željni, žele iskusiti što je to i kako je to raditi u internacionalnom lancu i svakako naši zaposlenici su prepoznati i od naših gostiju i od menadžmenta koji je u mom slučaju i dosta stranog menadžmenta, od stranog vlasnika, kao izrazito, izrazito vrijedni, marljivi i svestrani zaposlenici. Pa moj cilj je, a vjerujem da je tako i ostalih panelista, u principu približiti mladima što je to rad u ugostiteljstvu i u turizmu, pokazati im u stvari koliko je to lijep posao, dozvoliti mi da onako iz neke naše intime podijelimo naša iskustva i razmišljanja. Velik broj tih učenika koji su nam se priključili u stvari i kod kolege i kod mene dolaze na praktičnu nastavu, znaju da smo mi ljudi koji su zajedno s njima na tom floru i sad su imali priliku možda malo više poslušati nekakve i naša iskustva, naše priče i početke naše karijere, koje isto nisu bile jednostavne i taj put nije samo jedan pravac, nego je pun nekakvih valovitih linija, ali u konačnosti ono što smo željeli prenijeti je jednu pozitivnu energiju i pokazati da su odabrali dobru školu. Mi imamo tu sreću da radimo tijekom cijele godine i u stvari to je jedan od onih benefita koji hotelijeri, ja se nadam i ostali hotelijeri će iskusiti, a to je da zaista ti možeš dobrog, stabilnog i stalnog radnika imati i zadržati ako mu omogućiš cjelogodišnje poslovanje. To je jedna od naših velikih prednosti i nismo do sada imali veće izazove. Najveći izazovi, a to će se složiti svi kolege sa mnom, je u stvari u potrazi za pomoćnim kadrom. Svima nama u sezoni imamo jako velike potrebe za pomoćnim kadrom, a to je nešto sa čime se svi borimo trenutno i koristimo režime dozvola, uvoza radne snage i slično, ali za sada upravo to cjelogodišnje poslovanje nas stavlja u veliku prednost pred nekim drugim destinacijama. No, kao i svi kolege u branši, u turizmu, imamo nedostatak radne snage, nedostatak kadrova. Isto kao što je kolegica Stjelinović rekla,
pronalazimo nekakva rješenja sa uvozom radne snage koje je u posljednje vrijeme nešto olakšano, ali tu treba napraviti još dosta pomaka kako bi se ubrzao proces izdavanja dozvola. Isto tako svake godine pokušavamo dodatne kapacitete zadržati da rade tokom cijele godine kako bi naše stalne zaposlenike i mogli zadržati što je duže moguće i širiti tu bazu ljudi na kojima u biti radimo onda tokom cijele godine i koji su nam baza za sezonu kako bi mogli odraditi posao kako treba. Može neka u tom smislu sprega između LH i ugostiteljske škole u Opatiji? Pa evo, Libunija Riviera hoteli u suradnju s ugostiteljskom školom, kako su oni sada investicije, mi smo im omogućili da u našim prostorima obavljaju stručnu praksu. U konstantnoj smo komunikaciji i sa ravnateljicom i sa profesorima i pokušavamo omogućiti djeci iz škole održavanje praktične nastave kod nas što je više moguće i naravno nudimo im zaposlenje nakon završetka škole, sigurnost, stabilnost i da grade priču najveće turističke kompanije na Kvarneru. Hvala. Hvala.